Hadi. Nadprevarat će biti продължен za 4 minuti. Additional time 4 minutes.
Dobro, ti još da učiš ovo sve. Vrlo je nagodno. Je penal. Što te? Sigurno. Izmenovala naša ekipa na Botnički. Izleguje igračac Obrojene Danijel Božinovski. Na njegovo mjesto uigra njegov igračac broj 77 Damijan Šiškovski. Substitution for the home team of Botnički. Player out number 1 Daniel Božinovski. Player in number 77 Damijan Šiškovski. Nije baš mlad baš, 21, 22. Man njoj. Ima da je